Nakon što smo u jesen odradili okopavanje voćaka te dodavanje stajskog gnojiva u prostor oko voćke, na red su došle i druge radnje koje su potrebne da se u toku mirovanja voćke odrade. Naše voćke smo pošpricali, odnosno odradili smo jesensku zaštitu bakrom i na taj način u većoj mjeri uništili uzročnike raznih bolesti koje napadaju naše voćke u drugom dijelu godine. Dok su voćke u fazi mirovanja, potrebno je odraditi i sanaciju oštećenja, koja nastaju mehaničkim oštećenjem ili oštećenjem uslijed promjene temperature, odnosno starosti debla. Na našem kanalu možete naći videe na kojima smo pokazali način gnojidbe voćki, kao i sanaciju kore naših starih voćaka. Jedna od bitnih radnji kojom štitimo naše voćke jeste krečenje. U ovom videu ćemo pokazati kako pripremamo rastvor za krečenje voćaka, a pričat ćemo i o dobrobitima krečenja voćki. Smjesu za krečenje voća možete kupiti u poljoprivrednim apotekama, a možete je i sami napraviti. Ona se najčešće sastoji od vapna i nekih tvari koje sprječavaju štetnike na voćkama. Rastvor za krečenje pripremamo tako što u 10 litara vode pomiješamo 5 kg vapna, 100 g modrog ili plavog kamena, 100 g sumpora i 50 g soli. Zbog čega se uopšte vrši krečenje voćaka? Često se postavlja pitanje da li je to uopšte korisno. Mi ćemo opisati nekoliko činjenica, a na svakom od nas je da testira i vidi da li je to dobro ili nije. Da bi se ovaj sadržaj što bolje izmiješao, najbolje je ostaviti ovo sve da odstoji jedan dan. Na taj način će se vapno dovoljno otopiti. Kada je u pitanju plavi kamen, njega je najbolje prvo otopiti u vodi pa ga dodati smjesi. Za otapanje kamena poslužit ćemo se flašom koju ćemo napuniti do pola i nekoliko puta u toku dana promiješati, tako da bi otopili kamen u potpunosti. Inače, plavi kamen je u stvari bakar sulfat i glavni je sastojak bordovske čorbe. To je fungicid i bakricid koji štiti voćke i povrtlarske biljke od gljivičnih i bakterijskih oboljenja. Ono što je jako bitno, ovaj preparat se koristi u organskoj proizvodnji. Plavi kamen je pogodan naročito kod uzgoja vinove loze i paradajza koji su osjetljivi na spomenuta oboljenja. A bitno je također naglasiti da se rastopljeni modri kamen uvijek dodaje u otopinu vapna, a ne obrnuto. Iz tog razloga ćemo ubaciti plavi kamen u naš preparat. Prije nego krenemo sa nanošenjem kreča po kori voćke, potrebno je deblo očistiti od raznih lišajeva i mahovina koje su se nakupile tokom godina starosti. One stvaraju velik problem našim voćkama jer zadržavaju vlagu na kori, uslijed čega kora trune i propada. Iz tog razloga koru ćemo očistiti onako kako smo opisali u našem prethodnom videu u kojem smo pričali kako spasiti stare voćke od propadanja. Pored modrog kamena koristit ćemo i sumpor. Sumpor će djelovati kontaktno i isparavajuće na štetočine koje prezimljavaju na voćki, kao i na biljne bolesti. U kombinaciji sa vapnom djelovanje je dugotrajnije i bolje
jer vapno produžava djelovanje tog preparata. U prvom redu, sumpor djeluje na biljne uši kao i na grinje, koje predstavljaju sve veći problem u voćarstvu. Kod primjene sumpora u kombinaciji sa vapnom treba paziti kada se odrađuje tretman. Bitno je naglasiti da pupoljci ne smiju biti otvoreni, već se tretman mora odraditi kada su pupoljci potpuno zatvoreni, jer ova mješavina može uništiti mlado osjetljivo tkivo u pupoljku. Na ovo obavezno treba obratiti pažnju ako se sredstvo nanosi prskanjem po čitavom stablu voćke. A što se tiče soli u ovoj mješavini, ona ima funkciju da se naš preparat što bolje kristalizira. Mi ćemo ovo sredstvo koristiti za tretman po kori drveta, tako da ne moramo gledati stadij u kojem je biljka. A tu dolazimo i do pitanja kada se biljke tretiraju, odnosno kada se kreče voćke. Dva su termina u kojima se voćke kreće, a to je u kasnu jesen ili na kraju zime, odnosno na početku proljeća. Da bi definirali pravi termin za krećenje voćaka, navesti ćemo razloge zbog kojih se to uopšte radi. Sami ciljevi krećenja voćaka ogledaju se prvenstveno u tome da se stvori bijela površina na kori stabla, to jest bijela boja stabla kako bi se omogućila refleksija svjetlosti. Ova boja omogućuje da sunce ne zagrijava naglo koru voćaka, što je posebno važno za kasne proljetne mrazeve, koji su česta pojava u kontinentalnim dijelovima gdje prevladava umjereno kontinentalna klima. Kasni mrazevi mogu stvarati veliki problem i po cvjetne pupove, a i po same stabljike voćke. Ako odložimo kretanje vegetacije za 10 ili više dana, možemo smatrati da smo uspjeli. Zagrijavanje kore drveta će pobuditi kretanje sokova kroz voćku, što može dovesti do smrzavanja određenih dijelova stabljike, a to može biti kobno za mladu voćku. Znači, kada je u pitanju sama zaštita kore od pucanja i sprječavanja ranog kretanja vegetacije, tada krećenje i u toku zime, na primjer u januaru, neće biti kasno. Ako gledamo tu namjenu, tada krećenje početkom proljeća nema velike koristi po tom pitanju. Krećenje stabla vapnom ima i fungicidnu ulogu jer kreć može biti odbojnik za pojedine nametnike. Kada koristimo vapno, moramo znati da ono u sebi sadrži određene komponente. Ono može imati i funkciju zaštite od životinja, koje bi mogle nanijeti štete kori stabla voćarskih stablašica. Najčešće oštećenja od životinja nastaju u toku zime, pa bi tretman trebalo odraditi prije zime. Jedan od najbitnijih razloga nanošenja kreča na voćke jeste njegovo fungicidno djelovanje. Sve štetočine koje obitavaju na voćkama treba tretirati čim se ukaže prilika, a kasna jesen je najpovoljniji trenutak. Sasvim je sigurno da većina faktora koje smo spomenuli upućuje da krećenje voćaka treba odraditi krajem jeseni, odnosno početkom zime. Pa stvarno čemu onda dilema da li to raditi u proljeće? Ono što preporučujemo da se odradi i drugi tretman ako se boja sapere sa kore voćke u toku zime uslijed obilnih padavina.
Inače, krečenje voćki se u našim krajevima većinom radi u proljeće, što ima umanjenu funkciju, ali ako ništa, kora će zadržati nešto svjetliju nijansu za naredne godine, a djelovanje na lisne uši i grinje će dati određeni rezultat. Voćar se svakako ne treba voditi samo estetikom i o tome šta će komšija reći na urednost voćnjaka u proljeće. Puno je bitnije da voćka bude u dobrom stanju u proljeće nego da ima lijepu bijelu boju kore u toku proljeća ili ljeta. Zbog svih ovih navedenih razloga preporučujemo da se krečenje radi 2 puta, i to na kraju jeseni ili početkom zime, a drugi put na početku proljeća. Ukoliko to uradimo kvalitetno, nećemo imati ni potrebu da to radimo svake godine. Smjesu je potrebno nanositi nekom debljom četkom ili valjkom, a sloj se mora nanijeti debelo tako da se popune sve pore i pukotine na kori. Potrebno je odraditi dobar i kvalitetan sloj vapna. Ako se nanese dobar sloj, trebalo bi izdržati tijekom cijele zime, ali bi na proljeće trebalo ponoviti cijeli postupak kako padavine u proljeće ne bi isprale smjesu sa stabla. A na kraju moramo priznati, pored svih ovih dobrobiti i zaštite naših voćaka ovim postupkom, ipak je tu i druga strana, ta da naš voćnjak nakon krečenja izgleda mnogo urednije i svježe.